Dobrodošli na Dječji festival folklora Kriči, kriči, tičak. U sudioništvu s ogrankom seljačke sloge Buševec te od ove godine i s Hrvatskim kulturno-umjetničkim društvom Petar Zrinski, kulturno-umjetničko društvo Pušća održava Dječji festival folklora Kriči, kriči, tičak. Jedna velika priča, preko 300 djece i mladih će danas se sliti u našu Pušću i nadamo se da će sve dobro proći. Hajdemo se sjetiti početaka ovog događaja, koje prve godine sigurno nije izgledalo kao danas. Prve godine su bili društva naravno iz naše okolice, druge godine iz malo daljih krajeva Hrvatske, a ove godine evo imamo društvo iz Rumunjske, Češke, Poljske, folklorni ansambl iz Splita, iz Zagreba, iz Buševca, iz Vrbovca, tako da bit će bogat program i imat će se što vidjeti. Folklorni ansambl Jedinstvo proslavio je 2019. svojih 100 godina. Ipak članovi su iz Splita u Pušću na festivalsku pozornicu došli prvi put. Imamo dvije grupe u školi folklora Branka Šegovića, najmlađa Monfrinka, ona će se predstaviti sa igrama Dalmacije i plesovima otoka Korčule, a starija grupa Šaltinka će se predstaviti sa pjesmama i plesovima Galovca iz područja Ravnih Kotara. Stižu nam najmlađi članovi folklornog ansambla Jedinstvo Split. Čini se da na Jadranskoj obali i dalje ima zanimanja za folklor, kulturu i umjetnost. Kroz čitavu godinu nam djeca pristižu, što nas jako veseli, a koliko nam treba za koreografiju, pa čitavu godinu se mi zapravo pripremamo kako bi otišli na jednu smotru i taj proces traje jer se stalno nešto mijenja, koreografije se mijenjaju, plesove i dalje učimo, svako toliko saznajemo i nova znanja sa seminara pa to koristimo u radu sa djecom. Vrlo je teško i organizacijski rasti iz godine u godinu te doći do razine ovoliko važne priredbe. Zahtjevno je, ali kad imate dobre ljude oko sebe, mlade ljude koji su spremni pomoći, koji su spremni dati sve od sebe, onda nije teško. Pronađe se tu i veliki broj donatora i sponzora kojima se ovim putem uistinu od srca zahvaljujem. To su sve mahom firme iz našeg kraja koje su prepoznale rad našeg društva. Puno i njihove djece su članovi našeg društva i pomogli su nam i veliko im hvala na tom. Ostvarila su se očekivanja posjetitelja u Pušći jer je bogat kulturni program ove godine donijelo 8 folklornih ansambala.